Ja prije 4,5 godine dolazim u Hercegovinu. Kod Dodiga na sportskom centru u Međugorju se igra turnir i svake godine dolaze djeca iz regije i Dinamo dolazi sa 4 ekipe. Igra se jedna utakmica, oko mene 20 ljudi iz Dinama, znači trenera, fizioterapeuta, pomoćnih trenera, trenera golmana, tehničkih lica i moji neki prijatelji, čak imaju tu dvojica koji sjede iza vas u prostoru. Ja gledam utakmicu, ja kažem, koji je ono igrač? Pa kaže Gvardiol. Pa nisam vas to pitao jer meni to ništa nije značilo u tom momentu Gvardiol, nisam znao za njega. Pa ja kažem, šta radi taj tu? Koji je to uzrast? Kaže, 16 godina. Pa šta radi tu? Ja dignem telefonsku slušalicu ispred svih njih. 20 ću i dovesti svjedoka. I kažem, nazovem mog brata koji je sportski direktor, a Bjelica je trener. Ja kažem, Buraz, vidio sam ovdje nogometno čudo. Odmah ga diži u prvu momčad. Sve dalje je poznato. Zoran zamoli Bjelicu da ga stavi u prvu momčad. Kako kod Bjelice nije igrao, jer je Bjelica bio okupiran prvenstvom i Evropom, Zoran naredi Jovičeviću, treneru Šahtara, koji vodi našu drugu momčad, i Gvardiol igra za drugu momčad. Dolazi Zoran nakon Bjelice za trenera i Zoran odmah Gvardiola stavlja. Gdje? Stavlja ga na poziciju beka, jer nemamo gdje druge, a treba klub živjeti, treba zaraditi. I nije Zoran glup, nego zna da on to može i stavlja ga na ljevog beka. Zoran ispada iz Lige prvaka protiv Ferencvaroša, ako se sjećate, kad je Gvardiol sudjelovao kod onog gola, kad je u zoni išao, iako ja mislim da Gvardiol nije kriv. Svi vi novinari ste pričali da je Zoran nema pojma, da je stavio mladog igrača kao zadnjeg čovjeka, da smo zbog toga ispali iz Lige prvaka. Danas o Gvardiolu cijeli svijet priča. Gvardiol je već nahranio Dinamo sa 20 miliona eura, nahranit će ga ako Bog da još sa 20 miliona eura. Svi vi koliko ste imali ste zanijekali i pričate o ribarnici, o Zetovcu, o učiteljici u školi. Samo ne daj Bože da bi neko napisao da su braća Mamić sudjelovali ili otkrili tog Gvardiola. Kao što i u slučaju Modrića i u svih drugih igrača. Treba zaboraviti ulogu braće Mamića. A istina je da smo mi izmislili, naravno, u sve vredne ljude, mi smo usmjerili kvalitetu. Druga situacija. Zoran je trener. Gvardiol je otišao. Zoran je trener, odnosno Krznar ga je naslijedio, i kako su on i Krznar meso i noka, dva prijatelja, ja tu isto imam savjetodavnu ulogu, mi kažemo, kako imamo otvorenu poziciju ljevog beka, sada idemo novi projekt. Novi projekt se zove Franjić. I svi novinari i svi proglašavaju, i Krznara i mog brata, ludi za Gvardiola, ludi za Franjića. Prodali smo Gvardiola, prodali smo Franjića. To se zove znanje, to se zove vizija i know-how. I moraš imati veze, poznanstva i informacije u Europi i u svijetu, ko ima kakve potrebe, koji klub, koji ljudi odlučuju, ko je sa kime uvezan, ko je u kojem lobiju, ko je naslonjen na koju agenciju menadžersku, i tako dalje, i tako dalje. Pa ja sam živio to 50 godina.